Ponedjeljak ko bonbon, najslađi dan u tjednu je on. Utorak je sunčani dan, s loptom se idemo igrati van. Srijeda je dan koji volim jer učimo nove stvari u školi. Četvrtak je dan za prijatelje, petak je dan za ples i veselje. Subotom se čisti soba, šeta pas i sprema roba. Nedjelja je odmora vrijedna jer blizu je početak tjedna.